Drago mi je da imamo ovdje sat, da mogu sebe pratiti i da znam kako treba reći stop. Jer znam da ne smijemo predugo, sat i pol vremena imamo na raspolaganju ako počujemo ovaj dio klanjanja. I premda je ovaj naš susret tematski, htio bih prije svega svakako da ne zanemarujemo ovu riječ koju smo malo prije čuli, ova dva čitanja posebno. I znakovito je kako prorok Izaija kaže, kao što dažd i snijeg s neba silaze i ne vraćaju se onamo dok se zemlja ne natopi i oplodi i ozeleni, da bi dala sjeme sijaču i kruh za jelo, tako i riječ koja izlazi iz mojih usta ne vraća se k meni bez ploda i tako dalje. To je Božje obećanje. I toliko je uvjereno izgovorena riječ da ovdje svako ko čuje treba se zapitati vjerujem li stvarno u te riječi. S druge strane, čujemo ovaj evanđelski uromak koji je svima nama poznat, nekoliko puta na dan izgovaramo tu molitvu. A zanimljivo da Isus na početku kaže, kada molite, ne blebećite kao pogani. Ne blebećite kao pogani. Ja bih rekao da ovo je teški imperativ. Ako je Isus imao potrebu na početku odmah svojim učenicima tako reći. Naravno da on ne kaže ne govorite, nego kaže ne blebećite kao pogani. Jer oni misle da sam prošla riječ, će biti uslišani. Kada obično blebećemo, u kakvim se trenucima našeg života, pred nekim ispitom, na primjer. Ne znam što sve imate od nekih predmeta koje vas muče, oni koji studiraju filozofiju, malo prije mi je profesorica rekla, jedva su oni koji prođu ontologiju, onda je to, kad prođu, onda je idu dalje, pa onda je neko na medicini, anatomiju, pa onda kad prođe to, to je tako, tako da je svaki studij ima neke svoje, te neke snažne čet predmete. Onda tada što se događa, Bože daj da to položim, Bože daj da to položim, Bože daj da to položim. Dakle, tada vidim na svoj učilištu, pogotovo drugi mjesec, šesti mjesec, toliko su studenti brutalno pobožni, da je ispitno vrijeme. Toliko je vidim u kapelici, cijekom cijela godine baš nije toliko, onda vidim, krenulo je. Krenulo je, sad ima Boga. Dakle, kaže, ne blebećite kao Boga, jer oni misle kad bi Bogu tumačili sve sa mnoštvom riječi, onda hoće uslišati. To bi se stavio, ne tako. Ne tako. I ovo što sam rekao, kako prepoznamo Boga, ne mislim da, to je zapravo da se i klonimo sebičnih molitva. Da se klonimo sebičnih molitva. Da očekuje od nas da čuje što nosimo, ali opet oprez. Ovdje čujemo kako Isus sam kaže da Otac zna dobro, da zna vaš Otac što vam treba i prije nekoli ga zaištete. Zašto Isus ovo kaže? Zato što želi napreći ovo. Mislim da je to možda ta čak najvažnija što sam tu istaknuti kod ovoga prije nego prijeđem na temu, da moguće je da vjerujemo, a da ne molimo. To je prihvatljivo. Ali ako molimo, a da ne vjerujemo, to je neprihvatljivo. Drugim riječima, s obzirom da znamo što, dakle znamo da Otac naš nebeski zna što nam je potrebno, često puta ćemo sjesti, kliknuti, stajati pred njim, a da pritom ne izgovaramo uopće naše potrebe, naše molbe. Ono, možda često puta koji je vezan uz naš zemaljski život, prolazni život i tako dalje. Kao što ovo vrijeme smo gotovo pobožno svemene i zdravlje, kao što smo kroz ovo vrijeme apsolutizirali zemaljski život i čeznimo za zdravljem, kroz ovo vrijeme pandemije. Dakle, moguće da stanemo pred svoga spasitelja, a da ne izgovorimo uopće ništa, ali vjerujemo da je on s nama. To je prihvatljivo.
ali ako idemo obrnuto, da izgovaramo, izgovaramo, ali ne vjerujemo, to je neprihvatljivo. Dakle, vjera bez molitve prihvatljiva, molitva bez vjere neprihvatljiva, nedopustiva. Do te mjere da u trenutku kada čak počinje moliti Boga za nešto, ako počinje sumnjati, to znači ne vjerujem da će on meni to učiniti. To znači da imam osobni odnos s Bogom. To znači, čuo sam puno toga o njemu, ali nisam uspostavio taj osobni kontakt s njim. Ne doživljavam ga kao osobu. Ne razumijem da mogu s njim podijeliti puno toga. Ne samo ono što mi treba. Zašto je čak tako? Zato što u tom stavu, molitve bez vjere, često puta mi doživljavamo Boga kroz razne stvari koje utječu na nas danas. Obično volim usporediti sa, ne znam kako je ovdje u Osijeku, ali u Zagrebu imamo, dobro, u Osijeku sigurno imate to, gdje toga nema, čak u Africi ima bankomat. To ide. Dakle, zašto to kažem, taj primjer, naša vjera na bankomatu je takva da znamo koliko imamo tamo i koliko smijemo tražiti. Ubaciti karticu, pin, i evo ti novac, teče koliko hoćeš. Mislim, koliko imaš i koliko možeš na minus. I ponekad mi doživljavamo molitvu kao bankomat, dakle Boga kao bankomat. On mora iskeširati ono što tražimo, čim izgovorimo pin, to znači čim izgovorimo molitvu. Dakle, to što vam rećem, Zagrebu imamo jajomat. To znači da friško jaje skoke, samo ubaciš, edo dobiš ujutro. Friško jaje, svako. Mislim, friško. Ili imamo svjećomat po grobima. Ne trebaš se uključiti, ići u dućan, kupiti svijeće. Ne, dođeš, ubaciš u taj aparat svjećomat i onda dobiš odmah svijeću. I onda imamo tamo mlijekomat. Ubaciš novac, dobiš koliko hoćeš friško mlijeko. Sve to utječe na nas. I na našu duhovnost, i na naš način kako molimo. Do tim je da doživljavamo molitvu kao nešto što mora biti automatski. Kada mi Bogu govorimo, to mora izaći odmah. Nemamo više tu dimenziju osobnoga doživljaja Boga, da shvatimo da je naša molitva najprije naš način bivanja u prisutnosti našega nebeskog Oca. I zato Isus kaže, kada vi molite ovako, molite Otče naš, kruh naš, otpusti nam. Dakle, sve stavlja u taj duh zajedništva. Do tim je da nikako ne mogu moliti da kažem Otče moj ili kruh moj ili tako dalje. Nego to zajedništvo. Isus nastavlja u taj kontekst. Zašto? Zato što želim da shvatimo jedno, pripadamo svi toj istoj ljudskoj vrsti, a imamo istoga nebeskoga Oca bez obzira na naše različitosti. Dakle, on kaže Otče naš, kada bismo malo riječ po riječ razmatrali ovu molitvu, onda ćemo shvatiti koliko je zapravo to bogata molitva i to je molitva koja nas oslobađa svake vrste raznih, dakle, razdora, svakoga oblika neslaganja, nepotrebnog. I onda tu dođemo zapravo do naše teme. Što sam naučio od drugih i drugačije? Što sam naučio od onih s kojima molim? Ili doslovce, ili u nekom drugom obliku, baš ovu molitvu, Otče naš. Počeš od ovoga iskustva koje sam imao dok sam se vozio ovamo danas, sve je bilo tako zanimljivo, intenzivno. I onda je to vrhunac još bio tu kad sam ovdje iza crkve popio kavu s prijateljima dok sam došao negdje po 6 ovdje. Dakle, na putu osjećao sam malo umor, onda sam rekao idem na prva benzinska kupiti Coca-Colu da mi malo diže. Znači nisam obođavatel toga, da ne mislite. I onda ulazim pratiti i dvije djevojke su bile ispred mene i onda jedna ovako, gleda kao crk. Ja sam se počeo smijati. Kad sam se počeo smijati, oni su mi tako bila. Ona se tako zacrvenila. Pa onda sam se ja još više nije zacrvenio.
Prvo je
osoba koja kritizira i žene koje su angažirane u društvenom životu, to su žene. Da, to sam primijetio. Evo, gostovale su dvije neki dan na Dnevniku, skoro su se posvađale. Samo dvije žene, pa što? Sastale su se da govore nešto o muškarcu, pa evo. Dakle, tu puno toga mašamo, kao super sve štima, ali ne. To sam naučio u Hrvatskoj. Da se vratim nazad u svoju zemlju, tamo problem je, situacija je katastrofa, da se razumijemo. Ali malo je tamo znamo da nije zakon toliko još razvijen da može dovoljno zaštititi žene. Ali ovdje situacija je tragična jer postoji zakon koji ne štiti, ako ostaje u tom okviru ili prividno štiti. Idemo korak dalje, da vidimo da Hrvatska ima neke povijesne pozadine koje pogotovo ovaj dio, koje ne smijemo nikako zanemariti, ali moramo ići dalje. Moramo se osloboditi neke stvari. Moramo početi primjećivati osobu kao takvu. Dolazim iz obitelji u kojoj nas ima svakako vjeru. Dakle, u mojoj obitelji imamo sigurno, ima sigurno 5 različitih vjerskih dominacija, sigurno. Sjetam se dana svoga svoje mladenice, moj stric koji je iz jedne sekte, živio je tada u Nigeriji, on je došao sa svojima. Oni nemaju nikakve veze sa katoličkom crkvom, katoličkom vjerom. Ali da vidite što je on taj dan napravio, to je nevjerojatno. U smislu radosti, zajednična slavlja. Imam druge koji su animisti. Animisti to su te domaće religije. Na primjer, oni mogu smatrati da, na primjer, dugine boje, to je znak božanstva. Tako da Bogu hvala, dugine boje tamo, Bogu hvala. Čak i na tom ovdje. Ovdje je božanstvo, ne? Isto. To su ti animisti. Ili se mogu poklanjati nekoj prirodnoj pojavi, oni nemaju veze sa katoličkom vjerom, dan mlade misli, svi su tamo bili, prvim redovima. U moje obitelji ima koji su protestanti. Ali niko nikome ne zamjera zato što je on protestant. Svi smo zajedno. Dakle, već u obitelji, ima naravno muslimana, već u obitelji sam naučio što to znači živjeti sa svojima, ali na različite načine se obratiti Gospodinu. I tu nikome nije to nikakav problem. Zaista, to iskreno kažem, nikome to ne predstavlja nikakav problem. Zašto? Zato što polazimo od onoga što je temelj, što kaže Isus, Oče naš, ljudska vrsta. Ta naša vrsta, to je temelj. I kada zanemarujemo da je Bog stvorio, evo, nas, sve ljude, kao jednu vrstu, onda ćemo shvatiti da nije problem pripadati ljudskoj vrsti. Nije problem biti čovjek. Najlakše je tak biti čovjek. Međutim, najteže je što ćemo učiniti od te vrste, odnosno od te pripadnosti ljudskoj vrsti, drugim riječima, jedno je biti čovjek, drugo je biti ljudski. Evo, da se tako izrazimo. Čovjekom se rađamo u toj ljudskoj vrsti, ali biti ljudski, to znači prepoznati vrijednost ljudske vrste i živjeti imajući na umu tu zajedničku pripadnost i ovdje ne uzvisiti sebe iznad drugoga. To je polazište. I kada ko zanemarujemo to polazište, onda je gotovo. Onda nemamo više zajednički jezik. Onda nemamo ni ljudskost. Zato kažem, jedno je biti čovjek, a drugo je biti ljudski. Jer biti ljudski to pretpostavlja određeno, dakle, prepoznavanje određenih zajedničkih vrijednosti za koje smo pozvani živjeti. To je ključno. To sam naučio ovdje u Hrvatskoj, zaista, kao nešto što je temeljno. Hrvatska ima možda tu prednost što nema onu groznu
koloniziranje, jel? Pa ne je Hrvatska bila nikada niči kolonizator, to je dobro. Ali postoji opasnost da zbog toga bude kao neka homogena, zatvorena. Ali ne zatvorena s obzirom na druge osobe izvan Hrvatske, nego zatvorena s obzirom na malene skupine. Zagorci su ovakvi, Slavonci su onakvi, Zagorci su pijanci, Slavonci kulene i Bogu hvala, da je to čak pozitivno. Podravci su škrti, Dalmatinci su lijeni, da ne idemo u Crnu Goru. Dakle, koliko stvaramo te skupine, da ponekad je kao šala, ali često puta je realnost našeg života, razni negativni predrasud. Gdje zapravo mislimo da je naše mišljenje najvažnije? Gdje mislimo da bez našeg mišljenja svijet ne može funkcionirati? I čudimo se kako svijet uopće funkcionira bez našeg mišljenja. Čudimo se ponekad, prisvijest. Sada sam istaknuo dosta toga negativno. A što sam pozitivno naučio od vas? Od drugih i drugačih, to ste vi. Što sam naučio? Naučio sam, možda će nekome zvučati čudno, ali naučio sam što to znači ljubiti svoju domovinu. Zaista sam, dok sam došao, dakle prije 16 godina sam došao tu, kada sam došao nisam znao što to znači domoljublje. Nisam to znao. Danas, čudno opet zvuči, više ljubim Hrvatsku nego Benin. A vidite koji je paradoks? Da tamo gdje si stvarno prihvaćen i primjer od drugih, možeš se toliko poistovjetiti s njima, da nosi opet jednu opasnost, da zaboraviš odakle si došao. Da je toliko ljubiš tu novost, to drugačije, te druge, da jednostavno vidiš da život stvarno je toliko jednostavan da je to neopisivo. Ja se zaista ovdje, rekao je kapela, mi stvarno se ovdje osjećam kao doma. Zaista. Naučio sam ovdje što to znači ljubiti svoju zemlju. Ali isto tako naučio jednu drugu stvar, kako prihvatiti drugoga, a ne izgubiti sebe. To je ključno. Kako prihvatiti drugoga, a ne izgubiti sebe. Sve je dobro, sve možeš primiti što vidi da je dobro, ali i ti imaš nešto za ponuditi drugome. Tu je ona jedna dimenzija ne izgubiti sebe. To znači ne upasti u osjećaj manje vrijednosti. To je možda problem mojih sunarodnjaka u Africi. Moji roditelji ne znaju gdje sam, oni kažu, on je kod djelac, to je to, nema tu šta drugo filozofirati. Nikad nisu bili u školi pa ne znaju šta, Europa, Amerika, šta znaju. On gdje vam je sin, on je kod djelaca. Ali kada kažu tamo kod djelaca, to je kao neka viša vrsta. Neki viši ljudi. Do tim reda, kada biste vi danas išli sa mnom u Benin, svi bi trčali za vama. Jer je to je kako još, wow. Bogu hvala da sam tu poznao vas dobro. Dakle, ali to divljenje koje izazivamo time što smo malo drugačiji. I mislim da bi trebalo biti čak tako, čak mi se više sviđa takav stav, nego onaj stav koji je visoko, sa visoka gleda. Svatko od nas, niko nije toliko siromašan, niko nije toliko glup, da od njega ne možemo nešto naučiti. Nitko. Kod mene kaže čak i buđak u selu, može biti u nečemu koristan kralju. Jer on hoda u selu i čuje puno informacija, može kralju to prenijeti. Vidite, nije on baš tako. Da. Tako da tu imamo, dakle, što sam htio reći kroz ovo kratko danas, vidim da vrijeme leti, a to je da naučimo riskirati, napraviti korak prema drugom. Prema onome koje je drugačije od naših nekih životnih stavova, da bismo ga razumijeli, od nekih drugačijih pogleda, s obzirom na neke vrijednosti, da bismo razumijeli s tega odgovorili,
drugačije čak od naše vjere, da bi smo razumjeli iz čega i na koji način on pojmi Boga živi, tu si vljava Boga, onda ćemo shvatiti, zaista imamo što učiti od njega. Zašto? Jer je Otac naš, isti koji nas je stvorio. Bez obzira na neke naše različitosti. To ne znači homogenizacija svega, to ne znači prihvaćan svega i svačega, ne nego poštivanje jedne druge. Onda ćemo vidjeti da nam suživot može biti zaista onako kako je Bog zamislio, onako kako je On sam htio na početku stvaranja. Da je htio za sreću, za zajedništvo, za bratstvo, za iskrenost, svako priznajući svoje slabosti i dopuštajući drugome da bude slab, ali dajući mu ruku da se podigne, ne da ga još dodatno opterećuje. To nije naš put, to nije Boži put. Evo neka nam nebeski Otac pomaže u tome, pa ćemo probati kroz nje, poslije kroz razmatranje, odnosno kroz klanjanje u tišini i on kroz moje upute vidjeti gdje smo mi s tim onim što nas, na što nas Gospodin poziva. Amen.